25. obljetnica postojanja Brodsko-posavske županije ujedno je i obilježavanje početka novog teritorijalnog ustroja Republike Hrvatske. Tada kao i danas Hrvatska je podijeljena na 20 županija i grad Zagreb, dok same županije čine općine i gradovi. Brodsko-posavska županija danas ima 2 grada i 26 općina. Na ovaj način decentralizirane su odluke i sredstva na lokalnu i regionalnu razinu. U samom tom ustroju naravno je sudjelovao i naš prvi predsjednik dr. Franjo Tuđman, koji je znao i povijesne značajke i bitnosti županija i gospodarski i svake druge. I na kraju krajeva taj ustroj je sigurno u datom momentu dao jedan bolji poticaj prvo revitalizaciju obnove, a poslije razvoju cijele naše domovine koja je u to vrijeme bila uništena i ratom. Mišljenje o opravdanosti trenutačnog teritorijalnog ustroja dijele i prijašnji župani. Ja sam često znao govoriti da 1993. godine ustroj države na općine, gradove i županije plus jedna regionalna ustrojbena jedinica grad Zagreb sa posebnim statusom da je bio pogodak u sridu. Naših 26 općina, u početku je to bilo 23, pa referendumom je traženo da još mnoga naselja postanu zajedno sa ostalim naseljima općine. To je vidljivo. Stvarajući 93. novi ustrojstveni oblik koji predviđa županije i općine, afirmirali smo samoupravu, dakle jedan oblik u kojem narod izravnije sudjeluje u kreiranju svoje budućnosti. Napose i najjasnije rečeno neposrednije sudjeluje u trošenju dijela novca koji izdvaja za svoj razvoj. Brodsko-posavska županija uz aktualnog imala je još 5 župana. Bivši župani su časni prethodnici jer su obnašali svoje funkcije u vrlo teškim okolnostima. Moramo sjetiti doktora Metera, bivšeg župana gospodina Tomca, gospodine Šime Đurđevića. Nažalost, dva župana koje su obnašala ovu časnu funkciju, nažalost, više nisu među nama. To su pokojni doktor Pitlović, pokojni doktor Dorić. Najduži mandat ima župan Marušić od 2008. kada je zamijenio Šimu Đurđevića. Od promjene izbornog zakona dva puta je izravno biran za župana u prvom krugu. Zahvalan sam naravno svim onim koji su me birali. Zahvalan sam koji me nisu birali. Zašto? Zato što je kritika uvijek dobra, uvijek vam je to na određeni način trenutak da se možete sam sebe pogledati i svoj rad, pa i utvrditi određene greške i nešto što treba. Uvijek kad neko ukaže na grešku, to čovjek ne treba smatrati nešto lošim nego li nečim dobrim. Razloga za opstanak županija ima i dalje, smatra Marušić. Županije u svakom slučaju trebaju ostati. Ne radi župana kao župana, mi smo naravno ovdje prolazni onoliko koliko birači i stanovnici to žele. Treba ostati evo upravo iz tih stvari, jer mi vidimo da su sada masa projekata, morate ih regionalno povezati. Županija je u europskim projektima prepoznala mogućnost za realizaciju projekata koji ne bi bili ostvarivi oslanjajući se na vlastita proračunska sredstva. Upravo tu vide priliku za bolji život stanovnika Brodsko-posavske županije.